Draga braćo i sestre, bogoljubivi narode, Svetosavske i Svetovasilijevske Hercegovine, Hristoljubivi narode Hercegovine vladike Atanasija, sveti oci arhijereji, prezviteri, monasi, monahinje. Nakon 118 godina ponovo se u Hercegovinu spušta tijelo jednog episkopa. I to kakvog episkopa? Episkopa koga zaslužuje Hercegovina, koja je na mučeničkim kostima utemeljena i krvlju nevinih natopljena. Mi danas, braćo i sestre, ispraćamo u tvrdošku svetinju, ispuštamo u tvrdu zemlju hercegovačku našeg vladiku Atanasija, da bi tamo nastavio da slavi Boga i da se moli za vaskoliki rod naš. Ispraćamo našeg vladiku Atanasija, koji je značenjem imena svoga predodređen da ide stopama i putevima besmrtnika. 90. godina, kada je došao u Hercegovinu, na rijekama hercegovačkim plakao je vladika Atanasije. Plakao je nad razorenim hramovima, razorenim domovima. Plakao je na Neretvi, od Predilovaca, gdje su tek iz jame povađene kosti od vina u nebo poletjele, pa preko Žitomislića Mostara, preko krvave Bradine do zatrvene Pridvorice, tugovo je nad Bregavom i Stocem i Dubrovama. I premda je plakao i suze gutao, vladika Atanasije nikada ni za tren nije zaboravljao Siona i Jerusalima i neprestano je bio zagledan u lice Božjeg Sina. Njegova riječ i misao bili su sliveni u onaj čudesni stih: ako zaboravim tebe, Jerusalime, neka me zaboravi desnica moja. A utjehu i pjesmu našao je na Trebišnici i, kako nam je rado govorio, u slobodnim srpskim planinama. Od Leotara preko Zelengore do Prenja zabrujala je pjesma o krstu sa kojom se hodi do vaskrsenja. Nesalomivo vjero, sličan onom ognjenom proroku Iliji, zagledan u lice Boga svoga, išao si kao onaj kome su jasne one strašne riječi što glase: jer iako pođem pored sjenke smrti, neću se bojati zla, jer si ti sa mnom, štap tvoj i palica tvoja, oni me tješe. A onda je štap tvoj i palica tvoja, kao sluge Božijeg, postala utjeha i oslonac, snaga i stup, utjeha siročadi, kojima si postao hranitelj, a čiju si muku najbolje razumio, jer si sam ostao siroče bez majke,
kada ti je bilo svega 14 godina. Pomagao si vojnicima, kojima si postao saborac i prijatelj, i dom, i zaštita. Potom izbjeglima, kojima si postao pribježište, ali i svima ucijeljenima i obeznađenima. Kakav je samo događaj bilo tvoje služenje u Hercegovini? Kao jedan dan, kao jedan neponovljivi jedinstveni trenutak u kome sve pulsira i živi dahom i duhom Božije milosti. Jeste, bilo je u to vrijeme uzdaha i bola, uzdaha neizrecivih, ali oni su se uvijek iznova pretakali u ogromnu blagodatnu energiju koja je grijala sve i svakoga, od prvoga do posljednjega. A da mi često nismo bili svjesni šta se pred nama događa. Onda smo ubrzo počeli krštavati narod. Tako je s vremenom Trebišnica, pored koje smo živjeli, postala jedna velika krstionica. Tvrdoške i druge crkve u našoj eparhiji postajale su začuđujućom brzinom mjesta večere Gospodnje, mjesta u kojima se život doživljavao kao odnos s Gospodom u času Evharistije. Tako se, umjesto da plačemo zbog bombi, granata, pogibija i ranjavanja, naša žalost topila i nestajala u kapima životne radosti. Svakom svešteniku Hristovom Vladika je zapovjedio da ne stavlja narodu bremena teška, da ne budu kao fariseji, da ne budemo kao fariseji koji stoje na vratima, pa niti puštaju druge, niti sami ulaze. Bio si strog i neustrašiv, Vladiko naš. Posjedovao si kolosalan ogromno znanje, a zapravo si uvijek ostao dijete džinovskog srca. I baš zato nije bilo teško osjetiti i prepoznati tvoje mekano, veliko i toplo srce poput majčinskog. Rijetko si hvalio i laskao, bio si vrijedan i neumoran, a ponekad, samo ponekad, radostan i duhovit. Bili su to trenuci kad smo mogli da vidimo ovdje, u ovom surovom svijetu, kako izgleda ljudska dobrota. Plemenitost duha mogla se osjetiti i pomirisati u tim časovima kada bi nam dopustio da je vidimo, razmaknuvši zavjesu svoje namjerne učiteljske strogosti, pune odgovornosti. Jednom, kad smo se sreli u manastiru Vatopedu na Svetoj gori, rekao si mi kako je dobro što smo se tu sreli, a onda si dodao da su se tu sreli Simeon i Sava. I znaš, dodao si, Simeon je tada rekao Savi, sine, budi mi otac. Ubrzo nakon tog događaja postao sam episkop hercegovački, a ti si 19 godina smireno prihvatao mene kao svog pastira. Tada sam shvatio zašto svetogorci svi od reda govore kako je Atanasije oličenje smirenja i kako niko ko bi te sa strane posmatrao, Vladiko hercegovački, ne bi mogao razumjeti šta su prosti svetogorski monasi
svojim duhovnim očima vidjeli. I da kažem i ono što sam rekao za tvoga najmilijega prijatelja Amfilohija. Ti se kao i on nisi plašio zemaljskih moćnika, ali za tebe važi još nešto više. Ti se nisi samo njih plašio, nego su se oni plašili tebe i izbjegavali su susret sa tobom na svaki način, da ih ne bi snašla grmljavina kojoj se niko nije mogao suprotstaviti. Grmljavina puna bola i pravde, koja je izvirala samo iz jednog vrela, a to je bilo tvoje srce, koje je krvarilo za one koji su obespravljeni. I za kraj, da ispričam to kako sam jednom sav nemoćan otišao kod oca Lazara u Ostrog, da se požalim kako je mnogo teško i tvrdo u tvrdošu i kako si ti prestrog i zahtjevan. Otac Lazar mi je tada odgovorio: zamisli sebe da si sav u dijelovima kao neka raspala mašina. I ako hoćeš da te neko sastavi, da budeš čvrst i istrajan, onda ja od vladike Atanasija na ovom svijetu ne poznajem boljeg majstora koji bi mogao da te sastavi i da te privrne i da te tvoje dijelove u jednom učini. Kad sam ti to ispričao, ti si rekao: čvrsta smo mi debla i zato boli kad krene glačanje. Ne čvrsta, nego čvornovata. Ako bacimo samo jedan pogled na crkvu u Hercegovini prije i poslije tvog duhovnog oranja u njoj, onda bismo mogli reći slično ocu Lazaru, da od tebe ne znamo boljega orača i sijača, sjemena Božje riječi, koji bi onim smutnim vremenima to bolje uradio. I da pomenem još jednoga starca duhovnika, oca Simeona Stočarina, prema kome si toliko pažljiv bio, a koji nam je pričao u posljednje svoje sate, a ja sam tebi, dragi vladiko, prepričavao. Rekao je: primakla se lađa kraju, jesam li se Bogu naslužio? Jesam. A ti si mi tad rekao kako je divna riječ svetoga oca svjetloga Simeona. Ako bismo za nekoga mogli reći da se Bogu naslužio i rodu odužio, onda si to ti, vladiko hercegovački. Onda si to ti, starče zavjetniče kosovsko-metohijski. Onda si to ti, Atanasije srpski. Zato se raduj i počivaj u miru, a glavu položi na onaj hercegovački kamen, kao što si nam zapovedio i zaveštao. Glavu prepunu svetog predanja i svetog znanja, da bi potomci naši, kad god to požele, mogli da spuste glavu na bilo koji kamen u Hercegovini i da oslušnuju, čuju kako im govoriš riječi vječnoga života. Tvoj život bješe put sa stradalnicima. Tvoje najmilije mjesto Jerusalim i Golgota. Raduj se, Atanasije, tvoja je ovo zemlja, u njoj si proslavio Božijeg Sina, proslavit će i ona tebe, proslavit će te Hercegovina. Amin.
Oprostite, braćo i sestre, sve jedni drugima i da zatražimo oproštaj prije svih ja od našega oca, učitelja i pastira. Oprosti, oče i vladiko, oprostite, braćo i sestre, a ovo nas je on naučio da tako činimo. Amin.